u ovom najljepšem kazalištu na svijetu. Igrao sam nekada i ja Melkiora u Marinkovićevom Kiklopu, Per Ginta i Rišada III. Šekspirova. Prije 2 godine imao sam i koncert ovdje. Uglavnom sada u Zagrebu samo koncentriram, ne igram u kazalištima. Osim kad gostujem sa Ulisisovim predstavama, kao na primjer, ko se pojme Jimmy Wolf u ZKM. Najavljujem vam koncert svoj, novi, koji se zove Ne okrići se sine, kao što se zove naš novi CD koji sam napravio sa Zapadnim kolodvorom bendom. Imaćemo ga 27. listopada u dvorani Lisinski u 8 sati. Vidimo se, bit će puno mojih prijatelja, sjajnih muzičara koji će vam zajedno sa mnom pjevati. Živio, vidimo se.